Nakon što smo čuli iskustvo studenata Elene i Ivana, ugostili smo i ECTS koordinatoricu Ergen fakulteta. S nama je izvanredna profesorica Anja Vrbaški. Dobro nam došli. Hvala na pozivu. Možete li nam za početak predstaviti svoju ulogu ECTS koordinatorice RGN-a i što sve ona obuhvaća? Dakle, ECTS koordinator svakog fakulteta se dobrim dijelom bavi Erasmusom i svim poslovima vezanim za to, a i nešto manjim dijelom horizontalne mobilnosti. Dakle, to je mobilnost koju može ostvariti svaki student sveučilišta u Zagrebu, upisati kolegije sa druge sastavnice. Veći dio posla odlazi na Erasmus. Erasmus znači mobilnosti studenata odlaznih i dolaznih na naš fakultet i također mobilnost osoblja, dakle nastavnika i nenastavnog osoblja, također dolazna i odlazna. Dakle, to priprema, organizacija, realizacija tih svih mobilnosti, provedba natječaja, to je posao ECTS Erasmus koordinatora. Kako sa vaše strane kao koordinatorice i možda fakulteta izgleda taj cijeli proces prijave i odlaska na Erasmus? Natječaj se raspisuje, sveučilište u Zagrebu raspisuje natječaj jednom godišnje, u veljači otprilike, za cijelu narednu akademsku godinu, zimski i ljetni. Mi to objavimo studentima, da je raspisan natječaj, obavijestimo ih i onda se studenti trebaju prijaviti na taj natječaj. Poželjno je i molimo ih i motiviramo da se dođu konzultirati prije nego se prijave. Naime, u prijavi oni već moraju odabrati svoje željeno instituciju na koju bi željeli otići, zapravo mogu 3 izabrati, napraviti si poredak, prva najviše željena, druga treća, ali nakon toga se to ne može mijenjati. Tako da ako student izabere partnersku instituciju na kojoj ne može upisati odgovarajuće kolegije, on neće moći realizirati tu mobilnost. Tako da je svakako poželjno da se prije prijave već konzultira gdje bi on mogao otići, gdje bi bilo najbolje za njegov smjer da ode. I tako kad završi natječaj, prikupim dokumentaciju. Dakle, fakultet obrađuje dokumentaciju i radi rang listu svojih studenata. I onda kad napravimo rang listu, šaljemo to na sveučilište. Sveučilište uzme rang liste sa svih sastavnica i onda s obzirom na financijske mogućnosti, s kolikim budžetom raspolažu, odrede koliki dio prijavljenih sa svake sastavnice može dobiti. Već godinama kod nas ima manje interesa nego mogućnosti. U prijevodu svi dobivaju. Svi koji se prijave i imaju validnu prijavu dobiju mobilnosti. Kriteriji su propisani od sveučilišta. Glavni kriteriji su ocjene, motivacijsko pismo i znanje jezika. Kako ćemo ih točno bodovati, ostaje nama. Mi stavljamo veliki naglasak na ocjene. Motivacijsko pismo ja sa godinama spuštam sve niže i niže po važnosti, jer mislim da se može, pogotovo danas, svatko na svakakav način napisati, složiti motivacijsko pismo koje uopće nije sam napisao, a i to je više subjektivno. Mislim da su važnije ove konkretne stvari. Da je ta ustanova odgovarajuća njegovom smjeru i da se nagradi kvaliteta studenta. Dakle, da ocjene bolji studenti dobiju priliku prije lošijih. Naravno. Tako da ocjene su 60% bodova. Uz to dodatni bodovi su za nagrade, možda nekakve radove koje studenti imaju. To je neobavezno, to većina studenta nema. I za znanje jezika. Prvenstveno engleskog. Sad engleski B2 je minimalna razina. To mora imati za bilo koju prijavu. A dodatno bodujemo veću razinu engleskog ako netko ima višu razinu iz škole stranih jezika ili možda jezik zemlje domaćina. Tu dobije nešto dodatno bodova. Osim toga, studenti koji nisu bili još do sad na mobilnosti su u prednosti. Oni imaju apsolutnu prednost pred svima ostalima. Svi koji su već bili na mobilnosti idu na dno, bez obzira na ocjene. Kad se pričamo o cijelom iskustvu razmjene, da li to uključuje samo Erasmus, to jest Erasmus Plus, ili postoje tu sad neke druge varijante mobilnosti? Tipova razmjene ima više, ali već i sam Erasmus uključuje, osim onoga o čem pretežno pričam i na što studenti misle, osim semestralnih mobilnosti, postoji i Erasmus stručna praksa, što je jako zgodan tip kraćih mobilnosti. Postoji i Erasmus BIP, to je najnoviji oblik mobilnosti, za kratke radionice od par dana, tjedan dana, gdje se dio odvija fizički na destinaciji, a dio virtualno. To je treći tip. Dakle, ovaj osnovni tip su semestralne mobilnosti, one traju jedan, ali mogu se u principu produžiti i na drugi semestar.
prijavljuju se za jedan semestar, a onda se mogu produžiti za još jedan, dok Erasmus stručna praksa traje od 2 do 12 mjeseci i može se ostvariti prema bilo kojoj organizaciji u Europi. Ne mora biti akademska. Dakle, može biti institut ili sveučilište, ali može biti bilo kakav tvrtka. Bilo kakva tvrtka. I to je jako zgodno. To je jako zgodno za studente sa viših godina više ili pred kraj. Čak se može ostvariti i nakon diplome. Ali morate se prijaviti dok ste studenti. Ali možete ostvariti onda u prvih godinu dana nakon diplome. Naravno, kako je to odlazak negdje koji ne uključuje studiranje kolege, onda to ne možete raditi dok kod nas slušate kolege. Ali možete u ljeti, još za vrijeme studija, ili nakon studija, dakle nakon diplome, ili možda u nekakvoj praznoj, znaju studenti tako malo iskombinirati, ostane možda samo diplomski, pa imaju recimo to praznih par mjeseci možda ili jedan semestar, pa onda odu na praksu. I to je jako zgodno, tu je nešto veće financiranje nego za semestralnu mobilnost i vidim da se studentima jako sviđa. Koliko često se uopće raspisuju ti natječaji za prakse i gdje vi njih dostavljate studentima da ih vide? Dok natječaji za prakse idu više puta godišnje, otprilike 3 puta godišnje, 3 kruga, za prakse koje idu u sljedećim 4 ili 6 mjeseci. Svi natječaji kad se raspišu, mi dobijemo obavijest kao koordinatori međunarodna suradnja, mi prosljeđujemo obavijesti studentima na Merlin. Dakle, samo treba pratiti Merlin u sekciji referada. Tamo su sve obavijesti o svim raspisanim natječajima i mogućnostima. Jasno. A da li možda sad ima neki hodogram u kojem je to mjesecima inače biva raspisivanje? Za praksu? Nedavno je raspisan jedan. Ja bih rekla možda zima, proljeće, jesen otprilike. U grubo, ali nije pravilno. A o čemu ovisi trajanje? O tome kako dogovorite sa domaćinom. Znači, tu je ključno da si nađete domaćina, ne možemo vam mi tražiti domaćina. Ja mogu uputiti, postoji jedna evropska stranica za internship gdje se oglašavaju mnogi, dakle možete kroz to ili na bilo koji drugi način doći, preko preporuke, naši profesori su isto dobar izvor, koji imaju suradnju sa vani nekime i na institutu na sveučilištu, oni su dobar izvor kontakata da se tamo odradi praksa. Može se i na sveučilištu, na fakultetu. I onda se treba, domaćin vas treba prihvatiti. Mora reći da vas prihvaća i sad na koliko vremena to je stvar dogovora. Koliko oni mogu, koliko vi možete. Može biti bilo što između 2 i 12 mjeseci. Naravno. Koliko su ti programi Erasmusa i horizontalne mobilnosti popularni među studentima našega fakulteta? Ja sam 7 godina ECTS koordinatorica. Na početku prve godine imali smo 10 studenata. Imali smo 12 prijava, od toga je 10 dobilo i otišlo na mobilnost odlaznih. Ove godine imamo 3 odlazne mobilnosti, prošle godine smo imali 2 i toliko i prijava. Dakle, pad je velik i interes je mali i meni je jako žao. Nisam sigurna koji su razlozi, neke naslučujemo, ali nemamo puno utjecaja. Radimo promociju veću nego tada, znači promocija je veća, a prijava je manje. Imamo svake godine u 12. mjesecu, voditeljica Ureda za međunarodnu suradnju, profesorica Kurelec, prodekan za znanost i međunarodnu suradnju, ja, i pozovemo studente iz Erasmus udruge za Hrvatsku, koja je dio međunarodne mreže Erasmus udruga. Znači, naši lokalni studenti koji su kao vršnjačka potpora studentima koji odlaze na mobilnost, oni isto dođu, održe svoju prezentaciju i tako mi imamo tu promociju, obično u 12. mjesecu svake godine, ali bez obzira na to interes je mali. Jasno. Vi ste rekli da vaša uloga Erasmus koordinatorice uključuje i samu razmjenu osoblja i profesora na ovom fakultetu. Kakav je odaziv na tom dijelu? Veći nego studentski. Više nego studentski. Sad, to je teško uspoređivati, to je druga kategorija. To su nastavnici koji uglavnom odlaze na mobilnost, odnosno na razmjenu kod svojih suradnika s kojima već uglavnom od prije surađuju, imaju nekakvu znanstvenu suradnju. Mogu otići u obliku usavršavanja znanstvenog, a mogu otići kao gostujući nastavnici. I to i rade. Postoji li neki određen studij ili usmjerenje čiji studenti češće odlaze na razmjenu i koji je razlog tome?
Pa ono što primjećujem zadnjih par godina da su se jako aktivirali studenti geologije i geološkog inženjerstva. I nekako su oni sad veći dio, već možda i 5 godina, češće. Ja bih rekla da su češće zato što imaju više mogućnosti. Naime, mi imamo potpisan ograničen jedan broj sporazuma, 18, nije mali, ali ograničen. I više je tu opcija za studente geološkog inženjerstva nego za neke druge smjerove, naročito za naftu. Mene sad zanima kako fakultet bira partnerska sveučilišta? Ovako, imamo kvotu od našeg sveučilišta. Naše sveučilište u Zagrebu ne da fakultetima da imaju previše ugovora koji su slabo aktivni, tako da smo imali jednu određenu kvotu gdje smo mogli potpisati sporazume sa onim fakultetima s kojima smo prethodno već imali neku razmjenu mobilnosti. 2021. je počeo novi ciklus Erasmus programa, do 27. vrijedi i u tom ciklusu, dakle 21. smo mi iznova potpisivali sporazume, ali puno manji broj nego prije. I onda smo morali onaj prijašnji veliki broj sporazuma smanjiti s obzirom na to s kim smo do sad imali mobilnost. To je već onda u velikoj mjeri odredilo sporazume. A što se tiče novih, to mora biti fakultet ili sveučilište s kojim imamo nekakvog jasnog interesa u oba smjera. Često se to radi o interesu nastavnika. Dakle, cijeli taj Erasmus, vi imate perspektivu studentsku, ali uključuje u dobroj mjeri i nastavničku mobilnost. Erasmus sporazum bi morao biti atraktivan i nastavnicima i studentima. Ako na nekom sveučilištu niko nikad neće otići, to onda ne možemo potpisati. Neće nam ni dozvoliti sveučilište. Mi smo pokušavali pokriti sve naše smjerove. To mi je isto važno. Evo, baš hidrogeologiju smo primijetili jednostavno da je problem. Da naši studenti gotovo da nemaju izbora sa hidrogeologije, pa smo onda kontaktirali neke institucije koje imaju taj smjer i tako smo potpisali u zadnjem navratu 2023. nekoliko novih sporazuma koji uključuju hidrogeologiju. Tako da taj popis je više manje tako kakav je sada. Može se još nešto povećati, ali ne puno. Jasno. Ako se pokaže interes. A ja se ispričavam, a gdje se uopće može pronaći popis tih fakulteta na koji studenti mogu otići? Na web stranici našeg fakulteta, pod studiji i Erasmus, odmah se otvara popis partnerskih sporazuma. Imamo 18 partnera trenutno. Da li možda u sam popis studija postoji šifra da student sa određenog smjera može znati gdje može ići? Postoji. Dakle, tamo je naziv fakulteta i onda je šifra. Ta šifra je prvi orijentir svakom studentu koji se javlja i kaže mu je li to za njegov smjer uopće ili nije. Mi imamo sporazume u dvije šifre, u okviru dvije šifre. Jedna se zove Earth Sciences 0532, druga se zove Mining and Extraction 0724. Ova prva šifra je za geologiju i geološko inženjerstvo. Earth Sciences, a druga je za rudarstvo i naftno rudarstvo. S nekim od partnera imamo obje šifre, s nekim imamo samo jednu. Ukupno imamo više ovih Earth Sciences šifri, tako da studenti, ovisno o svojem smjeru, odmah vide što je, što nije za njih. Dakle, tamo gdje je samo 0,5-2 naftaši neće naći, a vjerojatno niti rudari svoje kolege. Tako da tu nema šanse da nađemo adekvatno neko rješenje. Da se sad nadovežem na vaš odgovor. Koje su još neke poteškoće ili izazove s kojima se studenti susreću tokom organizacije samog odlaska i prijave možda? Kod prijave odradimo taj prvi teži dio, a to je da se dogovorimo što bi da vidimo gdje bi student mogao ići, a da može tamo upisati, neću reći ekvivalentne 100%, nema potrebe, ali približno slične zamjenske kolegije onome što bi imao taj semestar kod nas. Tu se namučimo dosta da nađemo. To nije problem studenta, niti moj, to je naprosto tako. Proces je težak. Svaka institucija ima svoj princip što nudi uopće dolaznim studentima. Neki imaju izuzetno malo kolegija na engleskom. I onda biraš iz malog skupa kolegija, a treba bi naći nešto srodno svojem smjeru. Tu se onda zajedno studenti i ponekad u kontaktu sa koordinatorom na partnerskoj instituciji naradimo, da to dogovorimo, a onda kad studenti dobiju stipendiju, onda kreće taj organizacijski, logistički dio koji oni sami odrađuju. Dakle, fakultet nije zadužen za to, za organizacijski dio putovanja. Dakle,
kupnja karte, prijevoz, smještaj, sve ostalo, studenti bi trebali sami za sebe organizirati. I onda tu, koliko čujem, imaju problema kao i studenti u Hrvatskoj sa smještajem na prvom mjestu. Smještaj je malo i skup je. Smještaj u domu je malo. Ako to ne dobiju, moraju u komercijalni smještaj koji je skup, naročito u zapadnoj i sjevernoj Europi, i to ih muči. Što u slučaju da sad student ode i da već zna da tipa 2 predmeta mu neće biti zadovoljena? Koja je onda procedura? Da li on te predmete... Da neće položiti, mislite? Da mu se ne mogu priznati, zato što ekvivalenti nemaju na partnerskom sveučilištu. Aha, neće otići ako se ne dogovorimo o... To se ne može desiti. Aha. Znači, temelj tog akademskog dijela je dokument koji se zove Learning Agreement, ugovor o učenju. Tamo je popisan, tamo su navedeni kolegi koji će student upisati tamo, na prihvatnoj instituciji, sa brojem ECTS-a, i popis kolegija koje će ovi kolegiji mijenjati. Odnosno popis kolegija koje student ima u tom semestru kod nas, isto sa odgovarajućim ECTS-ima. Taj dokument potpisuje student, koordinator ovdje, dakle ja, i koordinator prihvatne institucije. Jednom kad se to potpiše, to je dokument koji obavezuje nas da priznamo studentu sve navedene kolegije. Dakle, ne može se desiti da ode, položi i da mu se ne prizna. Jasno. Mora položiti. Naravno. Mora položiti kolegije tamo. Da. Ako ne položi, onda ne. Ali ako položi, sve će mu biti priznato. A to što navedemo u tom drugom dijelu su kolegije koje student ima u tom semestru u Zagrebu. Dakle, kad mu se to sve prizna kao položeno, on je riješio semestar i može dalje. Jasno. A prvenstveno, da li potičete i studente nižih godina da se prijave na isto? Generalno bolje je da se studenti viših godina prijave. Lakše ćemo naći zamjenu, dakle lakše ćemo naći gdje bi oni mogli otići. Jer je na višim godinama više izbornosti, odradili ste sve važne temeljne kolegije koje su obavezne i koje ne možemo preskočiti niti zamijeniti. To može biti problem za niže godine. Ako tamo nema fizike ili mehanike, onda to ne možemo preskočiti. Onda nećete moći otići. I plus, mnoge institucije imaju veći izbor kolegija na engleskom za master, odnosno za diplomski, pa će biti veći izbor. Tako da bi pretežno, ja bih rekla, prva ni ne može se prijaviti, ali druga je još prerano. Možda za treću godinu, ali definitivno prva i druga godina diplomskog su odlične godine za otići. A postoji li neka posebna destinacija za koju studenti pokazuju poseban interes? Pa mogu izdvojiti nekoliko, s tim da bih rekla da taj interes je ponekad objektivan, ponekad je subjektivan, više je faktora. Nisu samo akademski razlozi. Neke su destinacije atraktivnije same po sebi kao gradovi. Neke su atraktivnije jer su čuli već od studenta koji su bili tamo, pa imaju iz prve ruke iskustva, pa će se prije odlučiti za nešto gdje već znaju gdje je dom i kako se tamo živi. Pa na prvom mjestu je definitivno Leoben, Montan univerzitet Leoben, koji ima gotovo sve, koji je jako internacionaliziran, koji ima cijeli master diplomski studij na engleskom, dakle ogroman izbor kolegija koje možete upisati i dobar dio prediplomskog je na engleskom. Uz to je blizu, što je nekima plus, nekima minus studentima s kojima sam razgovarala, ali pokriva jako dobro sve naše smjerove. Tako da je Leoben definitivno na prvom mjestu već godinama. Nekako s Madridom se intenziviralo zadnjih godina. Imali smo čak i dosta dolaznih studenta iz Madrida i naši studenti vidim da vole otići. Osim toga, sporadično još par destinacija pojedinačno. Ne bih rekla da je jači interes za neke druge destinacije. Spomenuli ste financijski dio. Naravno, financijski dio nam je svima bitan, pogotovo studentima koji ne rade aktivno. Da li je možda prema vašem iskustvu sama stipendija dovoljna studentima za neke općenite troškove studiranja i života u susjednoj državi? Meni se čini da nije. Da nije u potpunosti dovoljno. Da bi trebalo imati još nekakvu ušteđevinu, potporu od roditelja. Ne bih rekla da možeš, rad je problematičan, jer studentski u stranoj zemlji mislim da to nije moguće. Da, nisu prevelike stipendije. To je realnost. Iznose 500 do 550 eura ovisno o zemljama, bazična stipendija, ove skuplje zemlje su 550. Na to, što je dosta važno, uvedeno je zadnjih par godina, ima dodatak od 250 eura
koji recimo da ne ostvaruju svi automatski, ali zapravo gotovo svi to mogu dobiti. Jer samo morate biti u jednoj od kategorija, ali tih kategorija ima 20-ak i ja mislim da pokrivaju sve što postoji. Imali ste za sve. Od sve. Od studenta koji studira izvan mjesta prebivališta, to je dobar dio naših studenta, ako nemaju prebivalište u Zagrebu, do za studentice je odlično jer je kategorija studentice u tehničkom području. Znači skoro sve naćete samo zato što su studentice, odnosno djevojke, već imaju taj dodatak. I plus još druge, socijalne kategorije, razne. Tako da možemo smatrati da je 250 eura svatko još ima, što je onda 800 ili 750 eura. Sad, ovisno o zemlji, možda u zemljama više na istoku, bližim nama, bi to moglo biti čak i u redu. Bojim se da za skupe zemlje nordijske i slično, da to nije puno. Da to nije dovoljno, da. Tako da bi student trebao imati nekakvu još malu podršku. Svoje obitelji ili neku ušteđevinu. Tako je, da. To je realnost. Kakve povratne informacije studenti najčešće imaju nakon povratka s razmjene? Kako to utječe, zapravo ta razmjena, kako utječe na njihov akademski i osobni razvoj? Ono što ja vidim da imaju jako pozitivne iskustva. Dakle, svi redom ono što dođe do mene je da su oduševljeni. Mnogi požele i ostati i postoji ta mogućnost. Kad ste odradili jedan semestar, pred kraj semestra naše sveučilište pita jel bi htjeli produljiti. Ako da, onda se ponovo prijavite i ne prolazite cijelu proceduru, nego samo kažete da bi i onda oni vide, ovisno o financijskim mogućnostima, većini, koliko vidim, odobre i taj produžetak. Evo, od naših studenata možda pola produži još jedan semestar. Tako da već po tome vidim da im je dobro. Mnogi tamo krenu dalje, recimo to tako, uspostave kontakte, dogovore praksu, dogovore posao. Neki dođu, diplomiraju i odmah kažu da se vraćaju na posao koji ih čeka. To je taj dio akademski, recimo. A ovako osobni vidim da su oduševljeni. Da su se, oni sami kažu, ali i vidim da su se promijenili, da su se osamostalili, da su se odlično proveli, da su se promijenili na jako dobar način. Jasno. I za sam kraj, što biste vi kao koordinatorica preporučili studentima koji se još možda dvoume, da li bi ili ne bi išli na Erasmus? Pa ja bi im definitivno preporučila da se prijave, a prije toga ako imaju bilo kakvu dvojbu ili pitanje da se jave, da dođu k meni, da popričamo i da razriješimo sve dvojbe. Hvala vam na izdvojenom vremenu što ste podijelili ove korisne informacije s nama, a vi, dragi gledatelji, ostanite s nama i u idućoj epizodi. Hvala.